Pokazat ću vam kako da isključite 4 po meni iritantne AI stvari u Viberu koje su se pojavile u zadnjih par ažuriranja. Jedna od njih je na primjer ovo AI odgovor, znači ova ovdje ikonica što se nalazi, znači ova olovčica za pisanje. To također ovaj remix slike koji se pojavio, znači kao neka AI opcija da vam izmijeni tu sliku. Također ono preprečavanje četa koji ako ste propustili nekoliko poruka pa ona opcija da vam prepriča taj chat i korištenje ChatGPT-a u porukama. Znači kada odete u Viber ići ćete u donji desni ugao na ovo još opcija pa ćete ići dole na podešavanja. Pa ćete ići na poruke i pozivi i tu ćete isključiti ovako chat GPT u ćaskanju, rezime ćaskanje pomoću AI, odgovor vještačke inteligencije i remix slike. To kada isključite, znači većina onih stvari vam više neće biti dostupna. Evo kao što vidite sad ispod slike nema više ono remix i unutar pisanja nema ovdje one olovke. To je to. Na ovom kanalu snimam kratke i jednostavne tutoriale, uputstva i savjete vezane za raznu tehniku, aparaturu, pametne uređaje i naravno računare, kako o hardveru tako i o softveru. Značilo bi mi puno da se prijavite na moj kanal i tako olakšate njegov rast i napredak.